Sve što vidimo oko sebe u nama izaziva različite emocije. Ali jesmo li razmišljali o tome da čovjek razmišlja upravo u slikama? I te mentalne slike u našoj glavi utječu na nas na isti način kao i slike izvana, uvodeći nas u različita emocionalna, fiziološka i psihološka stanja. Jer kada svoju pozornost usmjerimo bilo na slike u vanjskom svijetu ili na imaginarne slike, u našoj se glavi aktiviraju iste skupine neurona. Slijedi hormonalna i fizička reakcija u tijelu. Držeći se pozitivne slike u glavi, na primjer o kupnji određenog proizvoda ili usluge, u umu se javljaju pozitivne emocije radosti, zadovoljstva, euforije. U mozgu uočavamo aktivaciju neurona u području nagradnog mezokortiko-limbičkog sustava, u takozvanom području užitka, te shodno tome porast određenih neurotransmitera zadovoljstva, dopamin, serotonin i unutarnjih opijata, endorfini, ankefalini. Ako je čovjek obratio pozornost na negativnu sliku, tada će doživjeti negativne emocije, aktivaciju neurona u sustavu kažnjavanja mozga i oslobađanja neurotransmitera patnje, frustracije ili stresa, acetilikolina, norepinefrina, adrenalina, kortizola. Hormoni koje tijelo proizvodi prirodni su lijekovi. Od njih zadovoljstvo doživljavaju primarna svijest i tijelo, a to dovodi do stvarne fiziološke ovisnosti o gledanju slika. Hormoni su ono što sustav plaća čovjeku da mu služi. Čovjek dobiva hormone kao nagradu kada obavlja radnje potrebne za sustav. Oslobađanje hormona u pravilu je kratkotrajne prirode. Međutim, svijest je uređena na način da pamti bilo koji nalet ili bilo koji pobuđeni interes čovjeka za ovu ili onu sliku u glavi. Sustav će ponuditi istu sliku beskonačan broj puta kako bi dobio energiju čovjekove pažnje. U ovom sustavu kodiranja svijest radi u sprezi s tijelom, a time i sa svim njegovim osnovnim instinktima. Strahom od smrti, seksom, hranom, željom za dominaciju. Informaciju o bilo kojem podražaju živčana stanica kodira u obliku učestalosti akcijskih potencijala u prosjeku u kratkom vremenskom razdoblju. To jest općenito rad ljudskog mozga je rad informacijskog i kontrolnog uređaja, čiji je jezik frekvencija. Posljedično odraz svjesnih i podsvjesnih procesa psihe događa se na razini učestalosti pražnjenja neurona. Odnosno, kada je čovjek siguran da se zaljubio, želi jesti, želi seks, boji se smrti, pokazuje ponos, želi moć, tada se u tom trenutku odvija samo kodiranje u njegovom mozgu i to je to. A sam čovjek kao osobnost potpuno je udaljen od upravljanja tim procesima i uzalud trati svoj život. Stavljajući pažnju na iluzorne slike, čovjek gubi dragocjenu energiju potrebnu da dobije stvarnu slobodu od diktature svijesti. Za izlazak iz ovisnosti slika važna je kontrola misli. Potrebno je prestati maštati i prebaciti pozornost na osjetilnu percepciju. Uostalom, trodimenzionalnost je također iluzija, samo gušća. Znajući to, čovjek se može prestati povezivati s tijelom i prestati usmjeravati pozornost na njegove reakcije, čime se samostalno mijenja učestalost percepcije svijesti. Tada čovjek prestaje biti talac i rob iluzije, materijalnog svijeta bića. Spoznaja da čovjek nije samo tijelo i intelekt stječe se kroz iskustvo promatranja, kontrole misli, kroz meditativne i duhovne prakse. Tada čovjek počinje shvaćati da je osobnost i da je zapravo iznad banalnih propisanih programa životinjske prirode. Da se njegov pravi potencijal otkriva tek kada voli Boga i ljude. To je najviše stanje sreće i ljubavi iznad svih
postojećih droga. To je stjecanje istinske slobode, izlaz iz iluzije koju nameće svijest. I svaki čovjek može slobodno izabrati, ostati u iluziji ili početi istinski živjeti.